novi prijatelji. Almira stanuje u kući. Oko kuće postoji dvorište, a u dvorištu kućice za psa. Tu živi Garo, Almirin pas. On je malen, gotovo sasvim crn pas. Samo na vratu ima jednu bijelu tačku. Garo slobodno šeta po dvorištu. Kad neko otvori kapiju, on malo laje da najavi gosta. Jednom ga je Almira povela u šetnju. U dnu ulice pojavio se pas lutalica, smeđeg krzna i velikih ušiju. Nije bio ogroman, ali se Almira uplašila. Šta ako napadne gara? Pas je polako prilazio. O, dobro je, maše repom, znači dobre je volje. Malo su se njušili, a onda su počeli da se igraju. Tako je Garo stekao novog prijatelja. Almira mu je dala ime Žućo.